Prometno redarstvo od policije preuzelo obavezu regulacije prometa u mirovanju. Dvojica rade većinom u analitici rješavanju prometnih prekršaja, dvojica redara rade u takozvanoj kućici sanitata u Gospinom polju, u kojoj odobravaju, odnosno vrše naplatu prekršaja vozila i davaju odobrenja za uklanjanje vozila sa područja grada. Jedan redar je, vjerujem da tome svjedočite, svakodnevno na pilama, regulira promet, odnosno zaustavljanje autobusa na pilama. Posljednji je redar u autoophodnji i zadužen je za sve ostale probleme. S obzirom da smo limitirani brojem ljudi, nismo u stanju organizirati te smjene u dvosmjenski, pa čak ljeti u nekim mjesecima i u tri smjene bi trebalo raditi. Međutim, to je u planu, u idućih možda godinu, dvije dana ćemo se sigurno brojčano pojačati, pa tako ćemo imati veći broj prometnih redara i moći ćemo udovoljiti potrebama. Komunalno redarstvo još je više opterećeno. Komunalni redar u biti danas radi po nekih 20-25 odluka, što gradskih, što zakona koji su donijeli na nivou Republike Hrvatske, a broj komunalnih redara svake godine je sve manje i manje. Ostale gradske službe nisu od velike pomoći u rješavanju komunalnog nereda, čak suprotno. Vijeće koncesijskog odobrenja je dostavilo nama na postupanje koncesijskog odobrenja prije 3 dana. I sad recimo već 10.7. mi trebamo kontrolirati pomorsko dobro koje se već par mjeseci koristi, to je trebalo biti završeno recimo prvi četvrtoga. Kad vlako vas uhvati 7. mjeseca, niste riješili koncesije, niste riješili pulteve u gradu, ugovori za javnu površinu vam se neki novi pojavljuju, mijenjaju se, to je jako teško ono popratiti. A onda još plus toga imate pozive sa terena, tamo je neko odbacio šut. Pročelnik upravnog odjela svjestan je problema nedostatka kadra. Mi kažemo koliko god ih ima da ih uvijek malo i uvijek bi ih moglo biti više, s tim u svezi su stalno i otvoreni oglasi za nova radna mjesta. Nažalost, već duže vremena se borimo sa problemom zapošljavanja na način da oglasimo 2 ili 3 izvršitelja, javi nam se niko ili netko. Neutralni redar iz drugog dijela Hrvatske optimalna je opcija, ali njega treba nekako privući. Ako bude potrebe, razmišljat ćemo i o tome i naravno treba predvidjeti sredstva i proračun za tu svrhu da se čak možda ponudi nekakav takav uvjet, tamo tako reći, da se i ljudi iz unutrašnjosti, da im se osigura nekakav smještaj ili nešto ovdje na području grada, opet na trošak grada. Iako su zatrpani poslom i nedostaje im ljudi, komunalni i prometni redari pokrenuli su skoro 3 puta više prekršajnih postupaka nego prošle godine.